ovoga što je kolega zastupnik Stipo Mlinarić govorio, dakle, ja ću se osvrnuti na ovo potonje Zakona o civilnim stradalnicima Domovinskog rata. Ja tu, naravno, kao i klub zastupnika Domovinskog pokreta, vidim i vidimo prvenstveno dva problema. Jedan je suštinski, gdje se Hrvatski sabor i sve državne institucije RH odnose prema ovoj problematici poput nekakve kolonije ili protektorata. Naime, o čemu je riječ? Dakle, već u stavku, u članku prvom prijedloga ovoga zakona, utvrđuju se vrednote i naravno pod tim vrednotama u ovom prijedlogu predlagatelj je tako hrabar i imenuje agresore na Republiku Hrvatsku izrijekom Republiku Srbiju, Crnu Goru, Jugoslovensku narodnu armiju i dio domaćeg pomunjenog srpskog stanovništva. Međutim, to tako slično stoji i u Ustavu, i u zakonima, i u saborskoj deklaraciji o Domovinskom ratu, jednako tako u ovom prijedlogu zakona. Međutim, ta formulacija je čisto mazanje očiju. Zašto je to tome tako? Zato što samo na ovom mjestu mi to konstatiramo i navodimo da je riječ o agresorima, o neprijateljima i tome slično. Iza toga nema nikakvih presuda, nema nikakvih zatvorskih kazni, nema nikakvih, što je rekao gospodin Mlinarić, niti obeštećenja, niti odštete. Dakle, mi prodajemo maglu već 30 godina sami sebi, mi za potrebe domaće javnosti nazivamo agresora imenom i prezimenom, međutim, naš sustav to ne prepoznaje. Logika je vrlo jednostavna. Što ćete vi i tko će u ovoj državi poduzeti prema bilo kome ili u konkretnom slučaju, kako ćete spriječiti da osoba XY koja je bila na prijateljskoj strani, koja je možda i notorni ratni zločinac, kako ćete spriječiti da ima prava po bilo kojoj osnovi kad je vi niste prokazali i na kraju vaš sustav je nije osudio? Vrlo jednostavno pitanje. Na temelju čega? Zato što ćete vi reći ili ja, ili Tomo Medved, da je netko bio u sastavu nekakvih neprijateljskih postrojbi. Pa to tako ne ide, gospodine. Vraćamo se na 91. i početak možda ove priče. Gdje su presude? Zašto tako niste hrabri, pa na svako godišnje izvješće glavne državne odvjetnice, predsjednika Vrhovnog suda, zašto ne stopirate to izvješće i ne pitate gdje su presude? Znate li vi, ja ću navesti grad Vukovar i kao gradonačelnik grada Vukovara, ali i kao mjesto gdje najviše civila stradalo i gdje je agresija bila najbrutalnija i najopsežnija, tko je osuđen u ovoj državi za zlo u Vukovaru, za razaranje Vukovara? Nitko. Imate optužnicu iz 2002. ŽDO-a Vukovar, dakle gotovo 20 godina je prošlo, imena, prezimena, žrtava, okrivljenika, odnosno optuženika i niti jedna presuda po tom pitanju. Tko je za to kriv? Nije Vučić, nije Srbija, nije Mađarska. Krivi su svi oni koji su obnašali vlast, kriv je i gospodin Medved u drugom mandatu i većina kojoj ovo pripada, koji uporno okreću glavu od ove teme.